Koncertom u katedrali večeras su svečano otvorene 48. Varaždinske barokne večeri. Festival svjetskog ugleda ove će godine ugostiti vrsne domaće te pretežno japanske glazbenice i glazbenike s obzirom na to da je ovogodišnja zemlja partner Japan. Varaždinska arhitektura idealna je kulisa festivala barokne glazbe koji će se odigravati 13 dana u crkvama i palačama. Za svakog pravog Varaždinca je to jedna posebna svečanost i jedno posebno veselje. Prema tome svaki put s novim oduševljenjem i radošću dolazim na barokne večeri. Manifestacija koja ide širom svijeta. Ritam japanskih bubnjeva Kyokito Taiko uveo nas je u ozračje koje će, zahvaljujući prvoj azijskoj zemlji partneru Japanu, vladati ovih dana. Jedan veliki iskorak su off programi, naši programi izvan glavnog sadržaja, to su programi koji će se odigravati na ulicama, odigravat će se u našim restoranima, kafićima, to su dani gastronomije, vikend japanskog filma, zatim radionice ikebane, radionice bonsaja, radionice origamija. Imat ćemo čak i podjelu najboljim školarcima Hrvatske za najbolju haiku poeziju. Na samom otvorenju u katedrali Hrvatski barokni ansambl uz soliste orkestra Libera Klasika te vokalni ansambl La Fonta Verde i domaći zbor Chorus Angelicus izvode Telemanovu Tafelmusik te Vivaldijevu Gloriju u D-duru. Jednostavna glazba za početak festivala, no sadržava vrlo lijepe arije i dua te komornu glazbu između njih. Uživao sam radeći s katedralnim zborom. Uvođenje zemlje partnera posljednjih je godina uvelike proširilo koncept važnog nacionalnog festivala. U godini kad Japan i Hrvatska slave 25 godina diplomatskih odnosa. Prigoda je to za upoznavanje s japanskim izvođačima glazbe baroka. I svim onim hrvatskim umjetnicima koji se bave baroknom glazbom to im omogućuje da zapravo uspostave neke nove kontakte, a onda se kasnije oni zajednički prezentiraju na europskim i svjetskim pozornicama. A razigranost barokne glazbe na autentičnim glazbalima toga vremena kroz 30 koncerata jedinstveno će začiniti japanska umjetnost.